Dobar dan svima. Želim upozoriti na jedan perfidan postupak Ministarstva zdravstva za koje su se oni nadali da će proći nezapaženo jer su uveli promjene za dijabetičare usred ljeta i time da su odlučili da lijek Baqsimi ponovo ide na naplatu za osobe starije od 15 godina, doveli u izrazito nepovoljan položaj sve dijabetičare, posebice djecu koju sada diskriminiraju s obzirom na to imaju li više ili manje od 15 godina, a riječ je o granici za koju nitko nije potvrdio javno i službeno zašto je baš ona postavljena, na što ih je upozorila i pravobraniteljica za djecu. Isto tako diskriminiraju i osobe s invaliditetom, ali i trudnice za koje je osobito važno da održavaju ispravnu razinu šećera s obzirom na činjenicu da su u drugom stanju. Glukagon Baqsimi je iznimno inovativan lijek koji se koristi za hitna stanja opasna po život teške hipoglikemije. U tom smislu on dijabetičarima doslovno spašava život. Za razliku od drugih lijekova dostupnih na tržištu, njegova je primjena puno lakša i može se koristiti na način da ga mogu koristiti i djeca, ne samo kada je njima potreban, nego da ga mogu dati i odraslim osobama, primjerice ako im je roditelj osoba oboljela od dijabetesa. Zbog toga je iznimno važno da taj lijek bude dostupan svim dijabetičarima. Više od godinu dana trajala je jedna od najvećih dijabetičkih javnozdravstvenih kampanja za uvođenje ovog inovativnog i važnog lijeka na HZZO-ovu listu lijekova. I osobno sam se u Hrvatskom saboru zalagala za to. U organizaciji udruge Cukrići prikupljeno je čak 50.000 potpisa da taj lijek konačno bude bez doplate. I to je bila jedna od najvećih pobjeda osoba oboljelih od dijabetesa i lijek je konačno stigao na HZZO-ovu listu. Međutim, kao što su osobe odboljale od dijabetesa istaknule, prevareni su. Dakle, prošlo je pa niti godinu dana od kada je lijek došao na listu HZZO-a i sada, usred ljeta, znakovito poklapa se sa trenutkom raspuštanja Sabora, lijek se ponovo za sve starije od 15 godina stavlja na naplatu. Posebno u tom smislu želim istaknuti da je pravobraniteljica za djecu napomenula da se radi o diskriminatornoj odluci na temelju dobi, budući da djecu stariju od 15 godina dovodi u nepovoljniji položaj u odnosu na drugu djecu za koju je indicirana upotreba lijeka. I stoga je i ona zatražila da se žurno za svu djecu osigura besplatna uporaba lijeka. Budući da se HZZO službenik za informiranje koji je inicijalno odbio dati odgovor, ovom promjenom pravda na način da je stvarni trošak bio veći od očekivanog troška, od njega se hitno očekuju odgovori na sljedeća pitanja, a koja još uvijek nisu dana, da bi opravdala takvu odluku. Kolika je bila potrošnja tog lijeka u periodu analize? Kolika je procjena potencijalnog novog troška? I koliko je to odstupanje predviđenog troška od stvarnog troška? Naime, lijek Baqsimi je uveden na listu 1.12.2022. godine, a Povjerenstvo za lijekove donijelo je preporuku za drastično uvođenje doplate 18.4.2023. godine. Dakle, samo 4,5 mjeseca nakon uvođenja je navodno izvršena analiza. Je li ta analiza nakon samo 4,5 mjeseca opravdana? Uostalom, kako je to povjerenstvo i na temelju kojih analiza je uopće stavilo lijek, a da nije moglo predvidjeti koliki će biti njegov trošak i znati da to neće biti moguće dalje pratiti? Posebno ako se uzme u obzir da je riječ o lijeku koji se koristi samo u iznimno hitnim kriznim situacijama. Dakle, ne koristi se redovno i rok trajanja mu može biti čak i do 2 godine. Različite stručne osobe i osobe oboljele od dijabetesa, odnosno okupljene u različitim društvima, predložile su poboljšanje indikacije za lijek Baqsimi kako bi on mogao ostati dostupan, besplatno dostupan svima kojima je potrebno, a istodobno zadovoljiti određene kriterije s obzirom na činjenicu da HZZ ima pravo i obavezu voditi brigu za opstojnost
zdravstvenog proračuna i tražiti način da se potrošnja optimizira. Prijedlog poboljšanja je sljedeći. Na Baksim imaju pravo osobe koje koriste inzulin 2 ili više puta dnevno. Doplata se primjenjuje na osobe iznad 18 godina u iznosu od 10 eura. Iznimke su trudnice ovisne o inzulinu koje mogu ostvariti pravo na Baksimi bez doplate neovisno o godinama. Svaki osiguranik koji u roku od godinu dana traži 3 ili više recepta za lijek Baksimi mora u povijesti bolesti od dijabetologa imati evidentirano da je prošao reedukaciju o izbjegavanju hipoglikemija. Takva logična indikacija donijet će brojne blagodati ne samo za pacijente nego i uštede za zdravstveni sustav. I neće se dogoditi velika i nepotrebna diskriminacija osoba s dijabetesom. Dakle, ova Vlada ne samo da trenutno diskriminira i ne uvažava pravosudne djelatnike, sudske djelatnike i namještenike, ne samo da ignorira aferu HEPA koju i dalje naziva prekompleksnom i ne pokušava riješiti, nego su sada na njezin dnevni red došle i osobe oboljele od dijabetesa čija prava ozbiljno narušava. Ono što je posebno zabrinjavajuće i perfidno je da to čini usred ljeta nadajući se da će ovaj bitan problem i narušavanje njihovih prava proći mimo očiju javnosti. Kao zastupnica u Hrvatskom saboru dati ću sve od sebe da im takav plan ne prođe i ovdje se javno zauzimam za to da ne bude diskriminacije u mogućnosti korištenja lijeka Baksimi i njegove naplate za osobe oboljele od dijabetesa koje imaju potrebne indikacije za njegovo korištenje, a ova nerazumna i protuznanstvena odluka HZZO-a koja nije argumentirana nikakvim činjenicama mora se i sukladno onome na što upozorava pravobraniteljica za djecu hitno ukinuti.